Sofija ne popušta kada je bez obrazluku u pitanju. Prošle noći u realiti elita 8 Lepi mića nakon izbacivanja započeo je svoju igru istine. Među prvima na redu je bila ljubavnica bore Terzića, Sofija. Mića joj je postavio pitanje o potencijalnom ulasku trudne verenice Terze, Milice Veličković, a ona je sve šokirala svojim odgovorom. Prvo je reago Stefan Karić koji je ishvatio da se Sofija izlanula. Sofija, da Milica sada uđe ovdje i da kaže da razume Terzu, da njihova veza nije bila dobra, da li bi ti smatrala da si uradila pravu stvar, upitao je Mića. Da, ne bi bilo ispravan postupak, ali bi barem malo bio opravdan, rekla je Sofija. Ovo je bilo trik pitanje, ona smatra da je sada uradila pogrešnu stvar, rekao je Karić. Onda je odgovor ne, rekla je Sofija. Milica Veličković se prošle noći uključila u živu emisiju i poručila sljedeće, dečko je najveći folirant, nadam se da će ostati sa Sofijom, da mene ne bi e, smarao kada izaće jer je NN, ali neka bude sa nekom drugom, samo mene nek ne zove. Naravno, zašto ne bih? Doživljavam ga kao da bi otišao u prodavnicu i prekupio sebi smoki, a ne detetu čim je spreman da radi ovakve stvari dok sam ja trudno u šestom mesecu. Ne treba mi stvarno ni mome ženskom detetu. Još veća sramota će ga biti što svi znaju da je on otac, a upisan je kao NN. Pa iskreno prvih dana mi je bilo jako teško, dobila sam psihijatrijsku terapiju i više ne plačem. Srce mi je mnogo lupalo, nisam spavala i morala sam da potražim stručnu pomoć. Ona stvarno čačka mečku, mislim da je devojka bila moj fan. Njena majka je rekla da je ona velika vernica, a ona planira da kupi stan. Tako da se nadam da će ona i Terza moći da žive tamo, rekla je Milica.